Na dijelu puta Banja Luka-Slatina saobraćaj će danas biti obustavljen 6 sati zbog zajedničke vježbe oružanih snaga Bosne i Hercegovine i Ministarstva unutarnjih poslova Republike Srpske. Vježbu prati naš reporter Vladimir Šušak. Ovdje u kasarni Kozara nalazi se komandno mjesto zajedničke vježbe sa dejstvo 2019. u kojoj učestvuje ukupno 123 pripadnika prve pješadijske čete oružanih snaga Bosne i Hercegovine te pripadnika specijalne antiterorističke jedinice MUPA Republike Srpske. Vježba se odvija nekoliko kilometara od ovog mjesta na potezu od Banja Luke ka Slatini, gdje je od jutros iz tih razloga i obustavljen saobraćaj sve do 14 časova. Cilj ove vježbe je, kako smo saznali, zajedničko reagovanje oružanih snaga Bosne i Hercegovine i MUPA Republike Srpske u kriznim situacijama, borba protiv terorizma i zaštita važnih objekata. Ovdje u kasarni Kozara trenutno teku pripreme za postrojavanje učesnika ove zajedničke vježbe i za obraćanje zvaničnika iz oružanih snaga i MUPA Republike Srpske koji su rukovodili ovom zajedničkom vježbom i koji će nam reći nešto više detalja o samom izvođenju vježbe. Studio. Hvala Vlado na ovom javljanju.